Upozorit ću te samo jednom, pripremi se. U ovom videu otkrićeš 35 najopasnijih mjesta na svijetu, lokacije gdje priroda nema milosti. Okoliš te može ubiti u sekundi, a preživjeti ne ovisi uvijek o tome koliko si jak, nego koliko si sretan. Od zabranjenih teritorija do mjesta gdje samo približavanje može značiti smrtnu presudu. A kad dođeš do zadnjih mjesta na ovoj listi, shvatit ćeš zašto postoje kutovi planeta toliko ekstremni da se čak i stručnjaci radije nikada ne približavaju. 35. otok na kojem ljudima nije dopušteno stati. U Indijskom oceanu, unutar arhipelaga Andamanskih otoka, postoji mjesto toliko opasno da je indijska vlada strogo zabranila bilo kojoj osobi da pokuša pristupiti. Radi se o otoku North Sentinel, domu jednog od najizoliranijih plemena na planetu, Sentineleza. Ova zajednica tamo živi tisućama godina bez kontakta s modernom civilizacijom, a svaki pokušaj približavanja završio je trenutnim napadima na uljeze. Otok je okružen zonama zabrane pristupa u nekoliko kilometara koje nadzire indijska mornarica. Razlog je jednostavan. Sentinelezi brane svoj teritorij lukovima i kopljima i dokazali su više puta da ne podnose posjetitelje. Čak su i helikopteri koji su prelijetali otok dočekivani s preko strijela. Godine 2018. američki misionar pokušao je ilegalno doći na otok s namjerom propovijedanja svoje religije, ali je ubrzo nakon iskrcavanja ubijen od strane plemena. Od tada su vlasti dodatno pojačale zabranu približavanja ovom teritoriju. 34. jezero koje može tiho ubiti. U Kamerunu, u središnjoj Africi, nalazi se jezero naizgled mirno zvano jezero Nios, koje je bilo poprište jedne od najčudnijih i najfatalnijih prirodnih katastrofa ikad zabilježenih. Godine 1986. dogodio se tamo iznimno rijedak fenomen poznat kao limnički eruptivni događaj. Tijekom noći, ogromne količine ugljičnog dioksida zarobljene na dnu jezera iznenada su se oslobodile prema površini. Nevidljivi plin spustio se dolinama u blizini, istiskujući kisik iz zraka. Kao posljedica, više od 1700 ljudi i tisuće životinja umrlo je dok su spavali, bez ikakve šanse za bijeg. Ugljični dioksid je gušći od zraka, pa se spustio poput smrtonosnog oblaka kroz obližnja sela. Danas su znanstvenici ugrađuju posebne cijevi u jezero kako bi polako ispuštali nakupljeni plin i spriječili da se slična katastrofa ponovi. 33. planina na kojoj umire jedan od 4 penjača. Na granici između Pakistana i Kine uzdiže se jedna od najstrašnijih planina na svijetu, K2, druga najviša planina na svijetu. Iako je nešto niža od Mount Everesta, mnogi alpinisti je smatraju mnogo opasnijom. Njegove izuzetno strme padine, iznenadne oluje i česte lavine učinile su ovu planinu jednom od najsmrtonosnijih za penjače. Tijekom desetljeća, stopa smrtnosti bila je toliko visoka da je otprilike jedan od 4 planinara koji su pokušali doći do vrha nestajao. Jedno od najopasnijih mjesta na ruti poznato je kao uski grlo, uski dio ispod ogromnih ledenih seraka koji mogu srušiti u bilo kojem trenutku. Čak i danas, s modernom opremom i boljim vremenskim prognozama, K2 se i dalje smatra jednom od najtežih i najopasnijih planina za penjanja na svijetu. 32. rijeka koja doslovno vrije usred džungle. U Amazoni u Peruu postoji rijeka toliko vruća da može u sekundi prouzročiti teške opekline. Nosi ime Šanajtim piška, poznata kao vrijeća rijeka. Na nekim dijelovima voda doseže temperature blizu 90 stupnjeva Celzija, dovoljno da skuha male životinje koje slučajno upadnu u vodu. Najzapanjujuće je što ovaj fenomen ne događa se blizu ni jednog aktivnog vulkana. Godinama su mnogi znanstvenici mislili da je to samo lokalna legenda, sve dok su nedavne ekspedicije potvrdile njegovu stvarnost. Toplina potječe iz dubokih geotermalnih sustava, gdje se podzemna voda zagrijava unutar zemljine kore prije nego što izbije na površinu. Za autohtona plemena ovog područja rijeka se smatra svetim i moćnim mjestom. 31. mjesto gdje te zrak može ubiti u nekoliko minuta. U Etiopiji unutar vulkanske regije Danakil nalazi se geološka depresija koja se smatra jednim od najneprijateljskijih staništa na zemlji. U tom području je vulkan Dalol poznat po svojim kiselinskim bazenima svjetlih boja i stupovima otrovnih plinova koji stalno izviru iz tla. Temperature ovdje mogu premašiti 50 stupnjeva Celzija, a zrak može sadržavati opasne koncentracije vulkanskih plinova poput sumpor dioksida i vodikovog sulfida. Ti plinovi mogu izazvati
izazvati vrtoglavicu, gubitak svijesti ili čak smrt ako se udahnu u velikim količinama. Unatoč ovim ekstremnim uvjetima, neki lokalni rudari i dalje rade u regiji izvlačeći sol iz pustinje, hodajući danima kroz jedan od najnepristupačnijih pejzaža planeta. Prije nego nastaviš, obavezno se pretplati i stavi like kako bi nastavio otkrivati čudnu i nevjerojatnu geografiju cijelog našeg planeta. 30. Pustinja gdje kosturi označavaju put. Duž obale Namibije u Africi proteže se dio obale poznat kao obala kostura. Njegovo ime potječe od brojnih ostataka brodova koji su tu nasukani stoljećima. Morske struje, guste magle i jaki vjetrovi učinili su ovu regiju smrtonosnom zamkom za pomorce još od vremena portugalskih istraživača. Kada bi brodovi nasukali na obalu, preživjeli bi se suočili s drugim jednako smrtonosnim problemom, namibskom pustinjom koja se proteže prema unutrašnjosti. Bez vode, bez vegetacije i s ekstremnim temperaturama, mnogi mornari koji bi uspjeli doći do plaže umirali bi pokušavajući prijeći pustinju. I danas se među dinama pojavljuju ostaci hrđavih brodova i kosti morskih životinja, podsjećajući zašto je ova obala dobila jedno od najjezivijih imena na planetu. 29. grad u kojem se tlo može otvoriti pod tvojim nogama. U Turkmenistanu, blizu grada Darvaza, nalazi se ogroman plameni krater poznat kao vrata pakla. Ova rupa promjera većeg od 70 metara nastala je 1971. godine kad su sovjetski inženjeri bušili tlo u potrazi za prirodnim plinom, a teren je iznenada propao. Da bi spriječili širenje oslobođenog metana, odlučili su zapaliti krater očekujući da će plin izgorjeti za nekoliko dana, no gorivo je nastavilo curiti ispod zemlja desetljećima, održavajući vatru do danas. Rezultat je ogroman plamenik prepun stalnih plamenova usred pustinje, nadrealni krajolik gdje tlo doslovno izgleda kao da neprestano gori. 28. Šuma u kojoj gotovo sve može ubiti. U Australiji, unutar savezna države Queensland, nalazi se prašuma Daintree, jedan od najstarijih ekosustava na planetu, ali i jedan od najopasnijih. U toj regiji žive neke od najotrovnijih životinja na svijetu, od izuzetno otrovnih zmija do smrtonosnih meduza u obližnjim vodama. Među najstrašnijim stanovnicima je kasuar, ogromna ptica visoka preko metar i pol opremljena oštrim kandžama koje mogu nanijeti teške ozljede. Također rastu opasne biljke poput stabla Gimpi Gimpi, čiji su listovi prekriveni sitnim otrovnim dlačicama koje mogu izazvati intenzivan bol tjednima. Spoj životinja, biljaka i ekstremne klime čini ovu džunglu jednim od najopasnijih prirodnih okruženja na planetu. 27. vulkan koji ispaljuje munje tijekom erupcija. U Indoneziji se nalazi jedan od najaktivnijih i najopasnijih vulkana na svijetu, Anak Krakatau, sin Krakatoa. Ovaj vulkan nastao je nakon ogromne erupcije Krakatoa 1883, jedne od najrazornijih vulkanskih eksplozija zabilježenih u povijesti. Tijekom nekih erupcija golemi stupovi pepela stvaraju električne oluje unutar vulkanskog oblaka. Ovi pražnjenja, poznati kao vulkanske munje, nastaju kada se čestice pepela međusobno sudaraju i stvaraju statički elektricitet. Rezultat je impresivan i zastrašujući spektakl. Munje koje blistaju unutar golemog oblaka pepela i vatre koji se diže iznad oceana. 26. jezero koje može okameniti životinje. U Tanzaniji, blizu granice s Kenijom, nalazi se jezero Natron, jedno od najekstremnijih jezera na planetu. Njegove vode sadrže vrlo visoke koncentracije natrijevog karbonata i drugih alkalnih minerala koji mogu podići pH na razine slične korozivnim kemikalijama. Kada neke životinje upadnu u jezero, minerali mogu prekriti njihova tijela i očuvati ih na poseban način zbog kojeg izgledaju kao skulpture od kamena. Unatoč ovim ekstremnim uvjetima, jezero je i glavno mjesto razmnožavanja milijuna manjih plamenca. Te ptice se hrane mikroorganizmima koji su se uspjeli prilagoditi tako neprijateljskom kemijskom okruženju koje bi za većinu stvorenja bilo smrtonosno. 25. vulkan na kojem je jezero doslovno kiselo. Na otoku Java u Indoneziji nalazi se jedan od najopasnijih i najsumnjivijih vulkana na svijetu, Kawah Ijen. Unutar njegovog kratera nalazi se jezero jarke tirkizne boje, koje na prvi pogled izgleda prekrasno. Međutim, to jezero zapravo je jedno od najkiselijih vodnih tijela na svijetu. Njegov pH može biti
biti blizu nule, slično kao kod nekih izuzetno korozivnih industrijskih kiselina. Voda sadrži ogromne koncentracije sumporne kiseline i drugih kemijskih spojeva koji mogu uzrokovati teške opekline ako dođu u kontakt s kožom. Vulkan je također poznat po gotovo nadrealnom fenomenu, plavim plamenovima koji se pojavljuju noću. Ti plamenovi nisu plava lava, već sumporni plin koji izlazi iz unutrašnjosti vulkana i pali se čim dođe u kontakt s kisikom iz zraka. Plamenovi vatre mogu doseći nekoliko metara visine i stvaraju prizor koji izgleda kao da je s nekog drugog planeta. Unatoč ovim izuzetno opasnim uvjetima, svakodnevno desetine lokalnih rudara silaze u krater kako bi izvlačili čvrsti sumpor, noseći blokove težine do 80 kg na svojim ramenima, dok udišu otrovne plinove gotovo bez zaštite. 24. Špilja gdje ti zrak može zaustaviti dah. Na jugu Italije, blizu grada Napulja, postoji mala špilja poznata kao Grotta del Cane ili pseća špilja. Ovo mjesto je prije nekoliko stoljeća postalo poznato zbog izuzetno opasnog prirodnog fenomena. U njenoj unutrašnjosti nakupljaju se džepovi ugljičnog dioksida koji izlaze iz vulkanskog podzemlja. Budući da je ovaj plin teži od zraka, koncentrira se blizu tla, stvarajući nevidljivi sloj koji može izazvati gušenje. Tijekom stoljeća posjetitelji su izvodili okrutne demonstracije, stavljajući pse unutar špilje kako bi pokazali kako plin može onesvijestiti životinje za nekoliko sekundi. Životinje su pri disanju blizu tla brzo udisale nakupljeni ugljični dioksid. Ljudi s druge strane mogli su stajati uspravno bez trenutnih simptoma jer im je glava bila iznad sloja plina. Danas su te prakse zabranjene, ali mjesto i dalje ostaje uznemirujući podsjetnik na to kako nevidljivi plinovi mogu pretvoriti na izgled običnu špilju u smrtonosnu zamku. 23. Jezero koje može eksplodirati kao šutača boca. Na granici između Ruande i Demokratske republike Kongo nalazi se jezero Kivu, ogroman afrički bazen koji skriva nevidljivu opasnost ispod svoje površine. Na dnu jezera nakupljaju se već tisućama godina goleme količine metana i ugljičnog dioksida zarobljene pod pritiskom. Ovaj fenomen posljedica je vulkanske aktivnosti u regiji koja oslobađa plinove zarobljene u dubinama jezera. Znanstvenici se boje da bi, ako bi jezero pretrpjelo neki značajan poremećaj poput potresa ili obližnje vulkanske erupcije, moglo doći do naglog oslobađanja ovih plinova. Slično onome što se dogodilo na jezeru Nios, masovno oslobađanje moglo bi ukloniti kisik iz zraka i ugroziti milijune ljudi koji žive u obližnjim gradovima. Zbog ovog rizika, nekoliko međunarodnih projekata započelo je izvlačenje dijela metana iz jezera za korištenje kao izvora energije, istovremeno smanjujući pritisak nakupljen u njegovim dubinama. 22. Pustinja, gdje gotovo nijedan živući organizam ne može preživjeti. Na sjeveru Čilea nalazi se jedna od najsuših i najneprijateljskijih regija na planetu, pustinja Atacama. Neki dijelovi ove pustinje ne bilježe niti jednu kap kiše desetljećima. Suhoća je toliko ekstremna da određena područja imaju razine vlage tako niske da su usporedive s uvjetima na površini Marsa. Zbog ovih karakteristika, velik dio tla prekriven je tlom zasićenim solima i mineralima u kojem gotovo nijedna biljka ne može rasti. Godinama su znanstvenici smatrali da su određena područja pustinje potpuno sterilna. Međutim, nedavna istraživanja otkrila su mikroorganizme koji preživljavaju u malim pukotinama tla, prilagođene jednom od najekstremnijih okruženja na Zemlji. Regija je toliko neprijateljska da ju je čak NASA upotrijebila za testiranje instrumenata namijenjenih misijama na Mars. 21. Doline gdje temperatura može rastopiti asfalt. U saveznoj državi Kaliforniji u Sjedinjenim državama postoji mjesto koje je zabilježilo neke od najviših temperatura ikada izmjerenih na zemlji. Dolina smrti, Death Valley, godine 1913. Tamo je zabilježena temperatura od 56,7 stupnjeva Celzijusa, brojka koja je desetljećima smatrana svjetskim rekordom topline. Dolina se nalazi ispod razine mora i okružena je planinama koje zarobljavaju toplinu zraka, stvarajući efekt prirodne peći. Tijekom ljeta tlo se može toliko zagrijati da su neki instrumenti zabilježili temperature blizu 70 stupnjeva Celzijusa na površini.
U ovim uvjetima dehidracija može nastupiti izuzetno brzo, a osobe koje se upuste bez dovoljno vode mogu pretrpjeti teške toplinske udare u vrlo kratkom vremenu. 20. Šuma u kojoj su nestale cijele vojske. Na istoku Europe, između Poljske i Bjelorusije, nalazi se šuma Bijałowieża, jedna od posljednjih primarnih šuma na kontinentu. Iako je danas poznata po svojoj bioraznolikosti, stoljećima je smatrana opasnim područjem zbog svoje guste vegetacije i poteškoća u orijentaciji unutar nje. Tijekom povijesnih sukoba, vojske koje su pokušavale proći kroz nju bile su dezorijentirane danima među divovskim stablima, skrivenim močvarama i nepostojećim stazama. Čak i danas, neka područja šume ostaju praktički netaknuta s drvećem starijim od 500 godina. Kombinacija guste vegetacije, neravnog terena i divljih životinja učinila je ovo mjesto duže vrijeme područjem u kojem je bilo iznenađujuće lako izgubiti se bez traga. 19. Plaža na kojoj pijesak može eksplodirati. Na nekim plažama u svijetu, posebno u vulkanskim područjima poput određenih dijelova Islanda, postoji malo poznata opasnost vezana uz interakciju lave i vode. Kada izuzetno vruća lava dođe u kontakt s vodom ili mokrim pijeskom, može doći do eksplozivne reakcije poznate kao freatomagmatska eksplozija. Ova vrsta eksplozije događa se jer se voda iz trenutka pretvara u paru dodirnuvši lavu, što uzrokuje nasilno širenje i izbacivanje kamenja i pijeska velikom brzinom. U nekim slučajevima, ove eksplozije mogu izbaciti užarene stijene desetke metara daleko. Iako se fenomen obično događa blizu aktivnih tokova lave, pokazuje kako čak i naizgled mirna plaža može postati izuzetno opasno mjesto kada se uključe vulkanske sile. 18. rijeka, u kojoj žive najopasnije ribe Južne Amerike. U nekim dijelovima Amazone, posebno u rijekama Brazila i Perua, živi jedna od najstrašnijih riba regije, pirana. Iako su mnoge priče o njima često preuveličane, određene vrste imaju izuzetno snažne čeljusti i oštre zube, sposobne lako otrgnuti komade mesa. Pirane obično napadaju u skupinama kada osjete hranu u vodi, koristeći svoj oštar njuh za otkrivanje krvi ili naglih pokreta. Tijekom sušnih razdoblja, kada razina rijeka padne i hrana postane rijetka, njihovo ponašanje može postati agresivnije. Iako su napadi na ljude rijetki, te okolnosti su uzrokovale incidente u kojima su plivači ili ribari pretrpjeli ozbiljne ugrize. 17. Vulkan koji može uništiti cijele gradove. U Italiji, blizu grada Napulja, nalazi se jedan od najopasnijih vulkana u Europi, Monte Vesuvio. Taj je vulkan poznat po erupciji iz 79. godine nove ere, koja je zatrpala rimske gradove Pompeje i Herculane pod slojevima pepela i vulkanskog kamena. Zabrinjava činjenica da danas više od 3 milijuna ljudi živi u područjima blizu vulkana. Iako je Vesuvio u novije vrijeme relativno miran, vulkanolozi ga smatraju jednim od najopasnijih vulkana na svijetu zbog velike gustoće stanovništva koje ga okružuje. Eksplozivna erupcija poput one iz davnina mogla bi ozbiljno ugroziti velik dio tog područja. 16. Planina na kojoj te vjetar može baciti u ponor. Na Antarktici, blizu japanske znanstvene stanice Showa, postoji područje poznato kao Kraljice Maud planine, gdje se bilježe neki od najjačih vjetrova na zemlji. Ti vjetrovi, nazvani katabatični vjetrovi, nastaju kada iznimno hladni i gusti zrak brzo pada s unutrašnjosti kontinenta prema obali. Puhovi mogu prelaziti brzinu od 200 km na sat, dovoljno snažni da obore osobu ili pokupe teške predmete. Istraživači koji rade u tim područjima moraju stalno osiguravati svoju opremu i kretati se s velikom opreznošću. U nekim slučajevima vjetar podiže velike količine snijega i leda, stvarajući bijele oluje koje gotovo u potpunosti smanjuju vidljivost, pretvarajući krajolik u jedno od najnepristupačnijih mjesta na planetu. 15. Otok na kojem svaki korak može biti smrtonosan. Prema obali savezne države Sao Paulo u Brazilu postoji mali otok prekriven gustom džunglom poznat kao Ilha da Queimada Grande, no poznatiji je pod mnogo zastrašujućim imenom Otok zmija. Ovo mjesto dom je jedne od najvećih koncentracija otrovnih zmija na planetu.
Tu živi izrazito rijetka vrsta nazvana Botrops insularis, poznata i kao zlatna kopljasta glava, čiji je otrov toliko potentan da može izazvati brzo nekrozu ljudskog tkiva i otkazivanje organa ako se odmah ne liječi. Otok je postao toliko opasan da je brazilska vlada potpuno zabranila pristup javnosti. Samo neki znanstvenici dobivaju posebne dozvole za posjete tijekom kontroliranih ekspedicija. Godinama je kružila priča da na svakih nekoliko kvadratnih metara može biti po jedna zmija, što iako pretjerano, odražava nevjerojatnu gustoću ovih gmazova na otoku. Geografska izolacija omogućila je da evoluiraju bez prirodnih predatora, pretvarajući mjesto u jedan od najopasnijih ekosustava za neopreznog čovjeka koji bi odlučio hodati njegovom džunglom. 14. Jezero koje može otopiti metale. Unutar kratera vulkana Poás u Kostariki nalazi se jedno od najekstremnijih vulkanskih jezera na planetu. Na prvi pogled izgleda kao mirno jezero mliječno-zelene boje, ali zapravo je golemi prirodni bazen ispunjen izuzetno kiselom vodom nabijenom otopljenim vulkanskim plinovima. U nekim trenucima pH jezera može biti toliko nizak da se približava pH u nekih industrijskih kiselina sposobnih za koroziju metala. Jezero također stalno ispušta pare nabijene ugljičnim dioksidom sumpora i drugim iritantnim plinovima koji mogu brzo utjecati na pluća i oči. Kada se vulkanska aktivnost poveća, voda se može zagrijati i početi da ključa polako, ispuštajući oblake kisele pare u zrak. Zbog ovih nepredvidivih promjena nacionalni park oko vulkana Poás morao je nekoliko puta biti zatvoren za javnost kada razina plinova postane preopasna za posjetitelje. 13. planinski prijevoj, gdje oluje nastaju u minuti. U Himalajama, između Nepala i Tibeta, postoje planinski prijevoji koji se mogu u nekoliko minuta pretvoriti u smrtonosne zamke zbog ekstremne promjene vremena. Jedan od najstrašnijih je Torongla prijevoj, smješten na više od 5400 metara nadmorske visine na trekking stazi Annapurna. Na toj visini zrak sadrži približno polovicu kisika koliko ga ima na razini mora, što predstavlja ozbiljan izazov za svakoga, ali prava opasnost je brzina kojom se mogu formirati snježne oluje. U nekim dokumentiranim slučajevima planinari su započeli uspon pod čistim nebom, a nekoliko sati kasnije našli su se zarobljeni u snažnim mećavama s izuzetno niskim temperaturama i gotovo nikakvom vidljivošću. Ovi uvjeti mogu dovesti do teške hipotermije u vrlo kratkom vremenu. Više tragedija dogodilo se u ovom području kada su cijele grupe planinara ostale zarobljene od iznenadnih oluja u jednom od najnepredvidljivijih visokoplaninskih okruženja na svijetu. 12. Pustinja gdje toplina može ispeći jaje u pijesku. U pustinji Lut u Iranu nalazi se jedno od najtoplijih mjesta ikad zabilježenih na površini zemlje. Sateliti su tamo detektirali temperature tla iznad 70 stupnjeva Celzija, što je čini jednim od najžešćih mjesta na planetu. Ova pustinja izrađena je od golemih formacija pijeska i stijena poznatih kao jardangi, izrezbarenih tijekom tisućljeća stalnim vjetrom. Kombinacija ekstremne topline, intenzivnog sunčevog zračenja i gotovo potpunog odsustva vode čini ogromne površine pustinje gotovo nenastanjivima. Tijekom dana površina se može toliko zagrijati da izlaganje suncu dulje vrijeme može brzo izazvati tešku dehidraciju i toplotni udar. Ipak, znanstvenici su proučavali pustinju Lut kako bi razumjeli kako neke mikroskopske mikroorganizme uspijevaju preživjeti u toliko ekstremnim uvjetima koji više nalikuju na uvjete s drugog planeta nego na Zemlji. I 11. Jezero gdje plivanje može biti smrtonosno u nekoliko minuta. Na granici između Bolivije i Čilea, na više od 4000 metara nadmorske visine, postoji niz vulkanskih laguna u regiji Anda Altiplano koje pokazuju izuzetno visoke koncentracije minerala i otopljenih plinova. Neke od ovih laguna, formirane unutar starih vulkanskih kratera, sadrže opasne razine arsena i drugih otrovnih spojeva koji mogu biti smrtonosni za neadaptirane organizme. Pored ekstremnih
ekstremne kemije, okruženje predstavlja još jedan značajan rizik, nadmorsku visinu. Na preko 4000 metara zrak sadrži mnogo manje kisika, što može uzrokovati visinsku bolest čak i kod zdravih osoba. Posjetitelji koji pokušaju plivati ili izvoditi intenzivne fizičke napore blizu ovih laguna mogu osjećati vrtoglavicu, ekstremni umor ili gubitak svijesti. Ova kombinacija otrovne vode, hladne klime i slabog kisika čini ove andske lagune jednim od najopasnijih i najneprijateljskijih prirodnih okruženja na američkom kontinentu. Ne zaboravite se pretplatiti i ostaviti like da nastavite učiti nevjerojatne činjenice o svakom kutku našeg izuzetnog svijeta. 10. vulkan gdje lava može juriti niz padinu za tobom. Na otoku Havaji, unutar nacionalnog parka vulkana, nalazi se Kilauea, jedan od najaktivnijih vulkana na planetu. Za razliku od drugih vulkana koji eruptiraju eksplozivno, Kilauea može izbaciti ogromne rijeke izrazito tekuće lave koje se brzo spuštaju niz padine. Ove žareće struje mogu prijeći nekoliko kilometara, prolazeći kroz šume, ceste, pa čak i naseljena područja. Tijekom nekih nedavnih erupcija lava je uništila cijele četvrti u roku od sati. Temperature ovih vulkanskih rijeka mogu prelaziti 1000 stupnjeva Celzija, dovoljno da zapale bilo što na svom putu. Osim toga, kada lava dođe u kontakt s oceanom, stvara oblake, pare punih kiseline i mikroskopskih staklenih vulkanskih čestica nazvanih laze, smjesu koja može ozbiljno iritirati pluća i oči onih koji se previše približe. 9. vulkan gdje sumporna lava kontinuirano vrije. U Demokratskoj republici Kongo, unutar nacionalnog parka Virunga, nalazi se vulkan Nyiragongo, jedan od najopasnijih na afričkom kontinentu. Unutar njega nalazi se jedno od najvećih stalnih jezera lave na svijetu, golemi bazen rastaljene stijene koji neprestano vrije i miješa se unutar kratera. Prava opasnost Nyiragonga je brzina njegove lave. Za razliku od drugih vulkana, njegov magma je izrazito tekuća, što omogućuje da se rijeke lave kreću iznenađujućom brzinom. Tijekom erupcije 1977. godine, lava je silazila niz padine vulkana brzinama do 60 km na sat, dosežući obližnja sela prije nego što su mnogi stanovnici uspjeli pobjeći. Danas stotine tisuća ljudi žive blizu vulkana, uključujući grad Gomu, što čini Nyiragongo stalnom prijetnjom. 8. plaža, gdje te valovi mogu povući na morsko dno. Na obali Portugala, blizu mjesta Nazare, formiraju se neki od najvećih valova ikad zabilježenih za surfanje. Ovaj fenomen nastaje zbog Nazare kanjona, ogromne podvodne pukotine koja usmjerava i pojačava energiju atlantskih valova prema obali. Kada su uvjeti prikladni, valovi mogu premašiti visinu od 20 metara, stvarajući golemi zidove vode koji se ruše s nevjerojatnom snagom. Za profesionalne surfere ovi valovi predstavljaju jedan od najvećih izazova na planetu, ali i jedan od najsmrtonosnijih. Snaga vode može povući osobu u velike dubine, a turbulentnosti pod površinom mogu je zadržati pod vodom dugi niz sekundi prije nego što joj dopuste da ponovno izađe na zrak. 7. vulkan gdje padaju užarene stijene. U Gvatemali se nalazi vulkan Fuego, jedan od najaktivnijih vulkana u Srednjoj Americi. Ovaj vulkan često eruptira, izbacujući stupove pepela, lave i fragmente vulkanskih stijena poznate kao vulkanske bombe. Tijekom najintenzivnijih erupcija, ove užarene stijene mogu biti izbačene stotinama metara u zrak prije nego što ponovno padnu na padine vulkana. Godine 2018. snažna erupcija izazvala je lavine pepela i plinova zvane piroklastični tokovi, koji su brzo klizili niz padine i pogodili nekoliko obližnjih zajednica. Ovi tokovi mogu se kretati brzinom većom od 100 km na sat i dosegnuti temperature sposobne uništiti sve na svom putu. 6. jezero gdje te voda može opeći. Unutar vulkana White Island na Novom Zelandu nalazi se jedan od najaktivnijih vulkanskih sustava u zemlji. U njegovom krateru postoji toplo jezero napunjeno plinovima i vulkanskim mineralima koje može dostići izuzetno visoke temperature. Vulkan je osobito opasan jer se njegova aktivnost može iznenada promijeniti. Godine 2019. dogodila se neočekivana erupcija dok je nekoliko turista istraživalo krater. Eksplozija
Oluje je u zraku za nekoliko sekundi izbacila pepeo, paru i fragmente vrućeg kamenja. Ova vrsta erupcija, nazvana frajeatičkim erupcijama, događa se kada se podzemna voda brzo zagrije i eksplodira pretvarajući se u paru. 5. Špilja u kojoj žive milijuni šišmiša. U Teksasu, Sjedinjenim Američkim Državama, postoji sustav špilja poznat kao Bracken Cave, smatran jednim od najvećih utočišta šišmiša na planetu. Tijekom određenih doba godine, preko 20 milijuna šišmiša može se okupiti u ovoj špilji, tvoreći jednu od najbrojnijih poznatih životinjskih kolonija. Svake noći, osobito ljeti, ogromni oblaci šišmiša izlaze iz špilje pri zalasku sunca da bi se hranili. Tog životinja može trajati satima i formirati tamni stupac na nebu koji se kreće preko krajolika. Ovi šišmiši konzumiraju ogromne količine insekata, što ih čini važnim dijelom ekološke ravnoteže regije. Iako su šišmiši općenito bezopasni za ljude, tako velike koncentracije mogu predstavljati zdravstvene rizike. Njihovi izmet, nazvan guano, može osloboditi spore gljivice koja uzrokuje respiratornu bolest poznatu kao histoplazmoza. Kada se guano osuši i pretvori u prašinu, ove spore mogu se raspršiti u zrak i biti udahnute od strane ljudi. Zbog toga je pristup ljudima određenim područjima špilje strogo kontroliran. Iako je mjesto impresivno s biološkog stajališta, također pokazuje kako neke prirodne koncentracije životinja mogu predstavljati nevidljive rizike za ljudsko zdravlje. 4. Dolina u kojoj plinovi ubijaju životinje. U nacionalnom parku Yellowstone, Sjedinjene Američke Države, postoje aktivna vulkanska područja gdje tlo ispušta opasne plinove poput vodikovog sulfida i ugljičnog dioksida. Ti plinovi izlaze ispod zemlja kroz pukotine, fumarole i geotermalne zone koje su dio složenog vulkanskog sustava parka. Neka od tih područja neformalno se nazivaju zonama smrti, jer se plinovi mogu nakupljati u udubinama terena. Budući da su mnogi od tih plinova nevidljivi, a u nekim slučajevima i bez mirisa, životinje koje prolaze tim područjem ne mogu na vrijeme detektirati opasnost. Na nekoliko mjesta u parku pronađene su mrtve životinje koje su zapale u džepove plina blizu tla. Ugljični dioksid, na primjer, teži je od zraka i može se nakupljati u niskim područjima, istiskujući kisik i uzrokujući gušenje bez evidentnih znakova. Iz tog razloga mnoge geotermalne zone Yellowstonea zatvorene su za javnost ili imaju povišene staze koje omogućuju promatranje krajolika bez izravnog kontakta s tlom. Ove mjere imaju za cilj zaštititi i posjetitelje i osjetljivo vulkansko okruženje parka. 3. More gdje te struje mogu odnijeti kilometrima. Na obali Južne Afrike, blizu rta Dobre Nade, nalaze se neke od najopasnijih oceanskih struja na svijetu. Tamo se susreću tople struje Indijskog oceana s hladnim vodama Atlantskog oceana, stvarajući mjesto susreta dvaju vrlo različitih morskih sustava. Ovaj sudar struja može uzrokovati izuzetno nestabilne uvjete na moru. Valovi se mogu brzo mijenjati u smjeru i veličini, a u određenim trenucima nastaju vrtlozi ili ukrštene struje koje je teško predvidjeti čak i iskusnim mornarima. Ove struje mogu stvarati kaotične valove i snažne vodene tokove, sposobne odnijeti male brodove sa svog kursa. Tijekom stoljeća brojni brodovi su potonuli u ovom području zbog iznenadnih oluja, jakih vjetrova i nepredvidivih struja. Čak i danas, s modernom navigacijskom tehnologijom i sustavima meteorološkog nadzora, ovo područje i dalje se smatra jednom od najtežih pomorskih ruta na planetu. Rt Dobre Nade poznat je ne samo po svojoj povijesnoj važnosti u navigaciji, već i po složenosti i opasnosti svojih voda. 2. Vulkan gdje se tlo može otvoriti bez upozorenja. Na Islandu vulkanski krajolik ispunjen je pukotinama i rasjecima nastalim stalnom tektonskom aktivnošću. Zemlja se nalazi na srednjoatlantskom grebenu, zoni gdje se dvije tektonske ploče polako razdvajaju, uzrokujući učestale vulkanske erupcije i pomake terena. Kod nekih nedavnih erupcija tlo se doslovno otvorilo, stvarajući duge pukotine iz kojih su izašle vrele izvore lave.
Ove pukotine mogu se pojaviti iznenada tijekom erupcijskih epizoda, tvoreći spektakularne ali opasne vulkanske krajolike. Takozvane rasjedne erupcije ne proizvode uvijek jedini vulkanski krater. Umjesto toga, lava izlazi duž dugih linija terena, stvarajući više točaka izlaza i tokove koji se kreću po krajoliku. Ti rijekotoci lave mogu se polako kretati, ali njihovo zaustavljanje gotovo je nemoguće. U nekim slučajevima pukotine se mogu proširiti nekoliko stotina metara u nekoliko sati, potpuno mijenjajući prirodnu okolinu. Ova vrsta vulkanske aktivnosti pokazuje kako se površina zemlje može drastično promijeniti u vrlo kratkom vremenu, podsjećajući nas da planet i dalje ostaje geološki aktivan. Prvo, najopasnije mjesto oceana za brodove. U Bermudskom trokutu, području Atlantskog oceana smještenom između Miamija, Bermuda i Puerto Rika, desetljećima su prijavljivana misteriozna nestajanja brodova i aviona. Ovo mjesto postalo je slavno u 20. stoljeću zbog brojnih priča koje su opisivale neobjašnjive incidente u tom području. Iako su mnoge priče tijekom vremena preuveličane ili pogrešno shvaćene, regija doista ima prirodne uvjete koji mogu biti opasni za navigaciju. Tamo se susreću vrlo jake oceanske struje, iznenadne tropske oluje i brze klimatske promjene koje mogu iznenaditi mornare. U ovom području također su identificirane velike naslage metana ispod morskog dna. Neki znanstvenici su predložili da ako bi velike količine ovog plina bile iznenada oslobođene, mogle bi stvoriti goleme mjehure u vodi. Ti mjehuri bi smanjili gustoću vode, uzrokujući da brodovi neočekivano izgube plovnost. Iako mnoge nestanke imaju jednostavnija objašnjenja povezana s olujama, ljudskim pogreškama ili tehničkim kvarovima, Bermudski trokut i dalje ostaje jedno od najpoznatijih i najdiskutiranijih mjesta kada se govori o opasnostima na oceanu. Njegova kombinacija prirodnih fenomena, pomorske povijesti i misterija učinila ga je čestim predmetom studija, istraživanja i popularnih priča. Nakon što ste naučili ovih 35 geografskih činjenica o najopasnijim mjestima na svijetu, recite nam, koja vas je činjenica najviše impresionirala? Želite li koju podijeliti? Ostavite svoje odgovore u komentarima i vidjet ćemo koliko nas je odabralo isto. A kad smo već kod odabira, najbolje što možemo učiniti je pogledati video koji je na ekranu. Tako ćemo postati pravi stručnjaci za svjetsku geografiju. No prije nego što odete, ne zaboravite se pretplatiti i kliknuti sviđa mi se kako bismo i dalje zajedno učili. Vidimo se u videu.